Sjeverni Pakistan je dom nekih od najviših planinskih vrhova svijeta. To je krševita teritorija s malo zemlje za obradu. Stručnjaci za okoliš upozoravaju na potencijalnu prijetnju zbog klimatskih promjena. Ovdje u Pakistanu glečeri su ogromni. Fenomen je toliko važan i količina vode koja nastaje topljenjem stvara neželjene efekte poput poplava i klizišta. Osim turizma, Pakistanci ovdje moraju zarađivati za život, često uzgajajući trešnje i kajsije koje zaljevaju obilne količine svježe vode iz glečera koji se tope. Vode glečera donose i plodno tlo. Glečeri također djeluju i kao ogromno ogledalo koje reflektuje sunčevu toplotu i pomaže hlađenju zemlje. Zbog klimatskih promjena glečeri se tope brzinom bez presedana, a to znači opasne poplave i nestašicu vode za desetine miliona ljudi širom Pakistana. Za mnoge klimatske promjene predstavljaju egzistencijalnu prijetnju. Selo Husaini se nalazi na direktnom putu obližnjeg glečera i moguće je da bi moglo biti uništeno. Glečer je bio daleko, ali se približio i bojimo se da bi mogao puknuti. Nemamo gdje otići. Već smo izgubili stotine stabala i usjeva. Noću čujemo glasne zvukove glečera i to je strašno. Ovakvi i slični glečeri širom svijeta već su smanjeni i prijeti im uništenje. Pitanje je hoće li zemlje širom svijeta ozbiljno shvatiti prijetnju i smanjiti emisiju stakleničkih plinova ili bi se trebale uvjeriti u to, pogledavši posljednji preostali glečer na ovoj planini.